želimo u stupcu cijena gdje su nam cijene za određenu proizvod ili uslugu sve vrijednosti, sve cijene koje su nam veće od 50 da nam se odmah za jer nije unutar našega budžeta. Ako hoćemo ofarbati neke vrijednosti uz određeno pravilo, to radimo na način da označimo cijelokupni stupac gdje su nam cijene, Označimo cijeli stupac i na kartici Home, unutar pod kartice Styles, idemo na ikonu Conditional Formatting. Kliknemo na Conditional Formatting i prva opcija u padajućem izborniku nam je Highlight Sales Rules, istakni pravila čelje gdje imate različite opcije, greater than veće od, less than manje od, between i između, equal to jednako itd. Mi smo rekli sve vrijednosti koje su veće od 50 pa odaberemo prvu opciju greater than. Kliknemo greater than, gdje će nam se otvoriti dijaloški prozor u koji ćemo upisati od koje vrijednosti mora biti veća da nam se ofarba sa nekom određenom bojom. Mi smo rekli da je to od 50. Upišemo 50, a ovdje sa strane možemo odabrati sa kojom bojom. Da li hoćemo crvena, žuta zelena ili ako nam se niti jedna od tih ne sviđa onda uvijek imate zadnju opciju custom format gdje možete gdje vam se otvara dijaloški prozor gdje pod font birate e, boju fonta a pod tab fill ispuna sa kojim bojom želimo ispuniti odaberemo neku boju i potvrdimo sa ok i ok i sada vidimo sve vrijednosti koje su nam veće od 50 automatski su nam se e, ofarbale Isto tako kada jedanput put si kreiramo pravilo, umjesto recimo 12 ako upišemo 60, to je vrijednost veća od 50 i ono će nam se odmah automatski ofarbati. Isto tako ako želimo skalirati boje, recimo u stupcu količina mi želimo da nam se ofarba sa zelenom bojom najmanja vrijednost, sa crvenom bojom najveća vrijednost. To onda radimo na način da označimo si cijelokupni stupac gdje nam je količina. Idemo na ikonu Conditional Formatting gdje imate sada opciju Color Scales. I sad imamo tu različite opcije. Znači mi smo rekli da sa zelenom bojom najmanja vrijednost, sa crvenom bojom najveća vrijednost. I to nam je onda ova druga opcija. Vidite, zelena nam je dole najniše, a crvena nam je gore najviše. Kliknemo na tu opciju i sad se nama odmah primijetimo koje su nam vrijednosti najveće, a koje su nam vrijednosti najmanje. Isto tako ovdje kod broja zaposlenih mi želimo da nam se sve e, vrijednosti koje su nam veće od prosjeka, od cijeloga stupca, da nas se odmah oboje. Onda to radimo da opet označimo cijelokupni stupac. Unutar conditional formatinga imamo drugu opciju, top bottom rule, gdje biramo da li hoćemo da nam se ofarbaju 10 najvećih vrijednosti, da li hoćemo 10 najmanjih vrijednosti, da li hoćemo da nam se ofarbaju sve vrijednosti koje su nam iznad prosjeka ili sve vrijednosti koje su nam ispod prosjeka. Mi stavimo da želimo sve vrijednosti koje su above average iznad prosjeka Kliknemo gdje će nam se otvoriti dijaloški prozor i tu si možemo sada odabrati sa kojom bojom želimo da nam se to prikazuje i potvrdimo sa OK. Isto tako, ako želimo, sad mi ne znamo šta nam je neko posla u ovoj tablici, šta njemu predstavlja ova boja, šta mu predstavlja ovo, šta mu predstavlja ova boja i tako dalje. Onda možemo označiti cijelokupni raspon od svih tablica i unutar conditional formatinga idemo na zadnju opciju manage rules. Kada kliknemo na manage rules, Ovdje nam se sada točno pojavi. Aha, sve što je iznad prosjeka, above average, to nam je označeno sa ovom žutom bojom, a aplicira nam se od čelije i2 pa do čelije i33. Gradijans color scale, znači gradient boja, nam se primjenjuje od čelije E2 pa do čelije E33, a sve vrijednosti koje su nam veće od 50, su nam se prikazali sa žutom bojom, a aplicira nam se na rasponu od čelije D2 pa do čelije D33. I sad vi tu možete si još uređivati svako pojedino pravilo, brisati uređeno pravilo ili se kreirati novo svoje vlastito pravilo. Ako hoćemo obrisati, neko vam pošalje Onda, unutar conditional formattinga, idemo na predzanju opciju clear rules, očisti pravila. I imate sada ovdje opciju clear rules from selected cells, ako želimo očistiti pravila iz označenih čelja. Ili clear rules from entire sheet, ako želimo očistiti pravila iz cijelokupnog lista. Pošto smo mi već ovdje označili sve, označit ćemo prvu opciju. I vrati nam se sve u prvobitno bitno.